Dragi gledatelji, dobra vam večer. Vrijeme u sjevernim dijelovima Europe je prilično dinamično, premješta se jedna ciklona, a slijedi još jedna snažnija. Vrijeme kod nas i dalje stabilno. Na satelitskoj snimci, snimljenoj sredinom dana, vidi se da smo mi bili jedan od rijetkih, gotovo posve sunčanih dijelova kontinenta. U talijanskom dijelu sjevernog Jadrana vidimo ipak i nešto magle, koja će se sutra navući i na dio našeg priobalja. Magle će biti i u unutrašnjosti, kao i prošlih dana, i to većinom oko Save i Kupe. U Podravini i Baranji tijekom prije podneva zapuhaće slab do umjeren sjeverozapadni vjetar, a pod Velebitom umjerena i umjereno jaka bura. Poslije podne u sjeverozapadnoj i središnjoj Hrvatskoj bit će djelomice sunčano, umjereno vjetrovito i hladnije nego danas. Dnevni maksimum bit će oko 7 ili 8 stupnjeva. Na istoku također osjetno hladnije nego danas. U početku još slab do umjeren sjeverozapadni i sjeverni vjetar, prema večeri će već oslabjeti. Na jugu djelomice sunčano uz dosta niskih oblaka, a u sjevernoj Dalmaciji bit će sunčanije nego na jugu. Bura će jačati i širit će se na čitavo područje, a s burom će biti i sve hladnije. I u najzapadnijem dijelu zemlje dan će obilježiti bura koja će na uobičajenim burovitim dijelovima obale imati udare i do 100 km na sat. Najjača će biti tijekom večeri i sljedeće noći. Bura će pojačavati i osjećaj hladnoće, osobito u podvelebitskom primorju. I sljedeći dani ne donose bitniju promjenu vremena, odnosno barem ne donose oborine. Oblaka će ipak biti nešto više nego u ovome tjednu, a temperature će od nešto nižih početkom tjedna ponovno polagano rasti. Na moru djelomice sunčano uz malu mogućnost za vrlo malo kiše i to uglavnom u obalnom području Hrvatskog primorja. Jutra će biti hladna, a danju, kao i sada, svježe. Pred nama je dakle nekoliko malo oblačnih dana i za očekivati je to, budući da je dosadašnji dio siječnja bio osjetno sunčaniji od prosjeka, a mnogi su kopneni krajevi čak već ispunili kvotu sunčanih sati koju uobičajeno imamo tijekom cijeloga siječnja. Toliko za danas, ugodna vam večera.